Veoma smo sretni što smo još jednom u mogućnosti da pomognemo školama i mladima na Kosovu. U godinama ranog odrastanja važno je da se uči o zakonu i opasnostima koje mogu da sretnu ili vide u društvu i kako da se nose sa tim. Uvijek smo dočekani sa znatiželjom i pitanjima i veoma inspirativno informisati mlade i raditi sa njima.